izvješće ministra Butkovića, dakle politički prioritet Vlade je prije svega riješiti ovu dionicu koja ide od Farkaševca do Bjelovara, važno 17 km, koji nakon toga bili treba Virovitici. I to smo rekli da će Hrvatske ceste prioritetno rješavati. I mislimo da je taj prometni pravac ključan za razvoj upravo ovih županija ovdje koje su jedne među rijetkim županijama koje nemaju i međunarodnu granicu Bjelovarsku i Bjelovarsku županiju, nema ni Požeško-Slavonska, idemo dalje prema Virovitičku-Podravsku, to su sve zemlje koje su